Postoji tajna vještina. Za mene je vještina bila prekretnica. I kroz sve ove godine zapanjilo me koliko ljudi ima u svojoj diskoteci ili u svojim automobilima upravo prvu ili drugu vještinu. Raditi album Obrada sa Maksom, imaš na raspolaganju 30 godina glazbe XU i trebaš odabrati 10 pjesama koje će se naći na albumu. To je labinskim rječnikom ulazak u rudnik. I onda smo jednostavno ušli u rudnik, mi stari rudari, Maksi, ali naravno to je bio Popeskić, a i Horvat, pa bih ja to danas slikovito opisao, Horvat je gurao kolica, ja sam držao lampu, Maksi imao kramp, a Popeskić lopatu, i u tih 30 godina tog rudnika iskopali smo, evo, za prvu vještinu desetak, dakle, pjesama. I zato, 15 godina od izlaska albuma Vještina, smo se dogovorili da ćemo svirati onako male kazališne prostore. I jasno, svirat ćemo sve što se tiče albuma Vještina. Vjerojatno je zanimljivo to što će sve one pjesme koje svi znaju, koje svi već čuju na određen način, dobiti jedan sasvim drugi štih. Elvis Stanić, Ivo Popeskić i Henry Radanović, oni su svirali na albumu Vještina, tako da to je bio sasvim logičan put. U ovoj varijanti je svakako pristupamo unplugged, više akustik, bez ritam sekcije, tako da bit će vrlo interesantno čuti pjesme u novom obliku. Ja jako volim rokanje sa bubnjem, ali za ovu kratku turnejicu sam htio da to bude nešto apsolutno drugačije od svega što smo do sad radili. Izazov za nas koji tu dajemo u stvari unutra svu svoju vještinu i svoje znanje. Pa Massimo je vrhunski profesionalac, vrhunski interpretator i čovjek koji osjeća muziku 100%, tako da s njim je vrlo lako raditi. Ma Henry je jedan vrlo drag dečko, sa Henryjem sam radio par projekata. Svi znamo da je vrhunski pjevač, ali ja bih rekao da je izvrstan glazbenik. Henry je strašno jedan talentirani basista i prije svega jako, jako dobar momak. Massimo je super suradnik, s Massimom je uvijek lagano raditi jer skužili smo se odmah na prvu. Dugo sam tražio nekako doći do svog zvuka. Šta je to, koje bi to sazvučje bilo koje bi mene donijelo publici na jedan pravi način, a da se ja stvarno osjećam dobro u svemu tome. I to je Ivo uspio napraviti, on je izumitelj mog sounda. Massimo bi upisao u jednom riječu, a to je vještina. Ravnopravni kolega glazbenik. Drag je čovjek i ono što je najvažnije, Elvisu se to strašno radilo. Elvisa je strahovito razveselio poziv. Turneja počinje u Karlovcu, mislim da će ona biti taj dan, da će biti malo i najzahtjevniji, bit ćemo svi onako uzbuđeni kako će publika prihvatiti taj naš novi koncept, našu novu pjesmu u novom obliku i evo, ponosan sam što mogu sudjelovati u tom projektu. Je, kada smo Boris i ja odlučili da ćemo raditi nešto što još nismo znali da će se to zvati Vještina, ali smo znali da želimo napraviti jedan album na kojem ću ja na svoj način donijeti te neke pjesme koje meni, a i svima znače. Maks je, tako reći, neki moj i uzor u životu glazbeni, a sa druge strane, mislim da imamo sličan glazbeni senzibilitet. Ima jedno nevjerojatno znanje iz tog područja i može vrlo, vrlo brzo bacati prijedloge i pjesme koje bi se trebale raditi, tako da je Šajeta bio stvarno jedan dobro došao suradnik. Koji dan je krenuo?